Dragi gledatelji, lijepo vas pozdravljamo na početku još jedne emisije Obrtnik i partner, ali ovog puta iz Ljubljane. Budućnost obrtničkih komora, sajmovi u Celju i Bjelovaru, kao i očuvanje energije samo su dio tema koje smo vam za danas pripremili. Danas u emisiji Obrtnik i partner pogledajte. Što se o sustavu komora u budućnosti zaključilo na okruglom stolu u Ljubljani? Znate li kako učiniti da energija radi za vas? Donosimo priču o niskoenergetskoj kući. Magareće mlijeko izvor je čistog imuniteta, a jedna obitelj iz Ivanić-Grada otkrila je kako iskoristiti sve mogućnosti te vrijedne tekućine. Pogledajte i kako nastaje tofu, zdrava zamjena za meso. Donosimo izvještaje sa obrtničkih sajmova u Celju i Bjelovaru te ostale aktualnosti iz svijeta obrtništva. Budućnost obrtničkih komora u Europi tema je koja izaziva mnogo pažnje, a što se više bliži dan ulaska Hrvatske u Europsku uniju, pitanja je sve više. Zbog toga je početkom ovog tjedna održan okrugli stol upravo na tu temu. U Obrtno-podjetničkoj zbornici Slovenije 10. rujna održan je okrugli stol pod naslovom Sustav komora u budućnosti, usporedba Slovenije i inozemstva, na kojem su sudjelovali predsjednici Slovenske, Hrvatske i Bavarske komore, te predstavnici Slovenske države i parlamentarnih stranaka. Iskustva sve tri komore ukazuju da je za kvalitetno i učinkovito zastupanje interesa obrtnika potrebna dobro organizirana i jaka komora, na čemu se mora raditi u buduće, kao i na jačanju javnih ovlasti koje su u ingerenciji komora. To je jedna streznitev, jedno vreme u kojem moramo stvarno raditi sve za naše članove. Mora jedan obrtnik to imati i da mu nudimo dobar servis kod njegovog proizvodnog procesa. Die Zukunft der Handwerkskammern sehe ich in Europa sehr positiv, weil sie sich in den Ländern, in denen wir ein gegliedertes Kammersystem haben, bewährt haben. Ob das in Frankreich ist, ob das in Deutschland ist, ob das jetzt beispielsweise hier in Slowenien oder auch im Beitrittsland Kroatien ist. Wir haben mit der Handwerkskammer und den Handwerkskammern ein Sprachrohr gegenüber der europäischen Verwaltung. Hrvatska obrtnička komora štiti interese članstva, a suradnja sa Vladom Republike Hrvatske bitna je za jedne i za druge. Ulogu koju komora ima danas treba ojačati u svakom području, od zastupanja interesa obrtnika, utjecaja na kreiranje gospodarske politike, obrazovanja za obrtništvo, pomoći u poslovanju, alternativnom rješavanju sporova i u strukovnom radu. Ich bin der Meinung, nachdem ich sie jetzt seit 20 Jahren verfolgen kann, sie ist ein hervorragendes Beispiel für eine gelungene Selbstverwaltung. Und das ist etwas, was man eben auch in Regierungen verstehen muss. Sada kada imamo Ministarstvo poduzetništva i obrta, imamo strateškog partnera s kojim možemo dogovarati na koji ćemo način predložiti zakonska rješenja koje će pomoći da čim prije izađemo iz krize. Komora za budućnost usmjerena je prije svega na uvođenje novih usluga, proširenje javnih ovlasti, korištenje novih tehnologija, korištenje sredstava EU fondova te sukreiranje gospodarske politike. Ekskluzivno u sklopu projekta Obrtnik i partner, vodeći hrvatski osiguravatelj Croatia predstavlja obrtnički paket osiguranja. Cijena osiguranja znatno je povoljnija u odnosu na individualne police, te omogućava maksimalnu uštedu do čak 40%, kontrolu troškova i dodatne pogodnosti. Rezultat prodaje obrtničkih paketa osiguranja u 2012. godini je na zadovoljavajućoj razini, bilježimo rast veći od 14% u odnosu na isto razdoblje lani. To pokazuje da su obrtnici definitivno prepoznali i nužnost osiguranja i atraktivnost ovog proizvoda kroz popuste koje mogu ostvariti i vrijedan poklon koji dobivaju ugovaranjem osiguranja. Pozivamo obrtnike da i dalje poslušaju naša besplatna savjetovanja, informiraju se o mogućnostima kako bi unaprijedili i osigurali svoje poslovanje.
U Croatia osiguranju njeguju individualni pristup svakom osiguraniku i zbog toga u dogovoru s obrtnicima prodajni savjetnici osiguranja dolaze u vaše poslovno okruženje i savjetuju o mogućnostima osiguranja ovisno o potrebama i zahtjevima, uvažavajući pritom specifičnosti svakog pojedinačnog obrta. Sajam u Celju najveći je u Sloveniji, a već se 17. godinu za redom tamo predstavljaju i hrvatski obrtnici. Najbolje je to mjesto da se upoznaju s konkurencijom s kojom će se suočiti prilikom ulaska u Europsku uniju, ali isto tako i pravo mjesto za dobru edukaciju. Umjetničkim programom i govorom visokih uzvanika otvoren je 45. Međunarodni celjski sajam. Čuli smo informacije da naravno i njihovom gospodarstvu nije lako, imaju dovoljno problema. Ja sam i prije imao saznanja o tome i nismo puno različiti upravo zbog tih barijera koje imaju i oni, zbog pokušaja privlačenja kapitala. No rješenje vide u otvaranju tržišta, pa je tako i ovaj sajam bio prigoda za razvijanje novih poslovnih odnosa. Hrvatska obrtnička komora i ove godine organizirala i sufinancirala nastup naših obrtnika. Dosta smo se ugodno iznenadili, jako smo zadovoljni i sa samim sajmom u Celju, dakle, a plus toga i obrtničkom komorom, što nam je izašla dosta u susret. Veseli me da na našem prostoru imamo 10 novih izlagača. To nam je jako bitno jer Hrvatska obrtnička komora sufinancira nastupe na sajmovima. Mi želimo da naši proizvodi pronađu svoje tržište i vjerujem da od iduće godine kada uđemo u Europsku uniju da će to biti još puno lakše jer neće biti granica. Prvi put izlažemo preko Hrvatske obrtničke komore. Prvi put smo uopće van granica, jer ovo je jako friško, kako bi rekli. Svega pola godine bavimo se s tim, tako da težimo tim sajmova van Hrvatske, definitivno. Ne? Smatram da je ipak naše tržište kako god veliko za nekog, ali smatram da nije opet toliko veliko koliko su ove strane zemlje. A ovaj obrtnik svoju djelatnost nedavno proširio i na proizvodnju originalnih poklona od starih gramofonskih ploča. Uz sve ove satove imamo jedno 50-60 već napravljenih primjeraka. To se može vidjeti na našem web shopu na sajtu. Naravno da možemo satove napraviti baš i po narudžbi, znači da budu doslovno unikatni. Ne? Znači, želite poseban sat za, ne znam, svoju prijateljicu, imate firmu, stavimo vaš logo gore. Znači, ima bezbroj ideja. Ideja je puni i profesor iz Osijeka, koji na sajmu promovira proizvod kojeg koriste mnoge hrvatske škole. Tu sam da promoviram strojeve u kojima se djeca ne mogu ozlijediti. Strojevi su idealni za rad za djecu, sigurni su, znači radi na 12 volti, ne može doći do ozljeda i modularni su pa su interesantni da se s jednim strojem može raditi više operacija. Upravo na tim strojevima nastao je jedan originalni hrvatski suvenir, kemijska olovka od kamena. Otprilike 2 do 3 sata fizičkog rada, ali mora proći 3 dana da bi je sastavili. Kolika je cijena, ako se smije znati? Pa nije nikakva tajna, planirana cijena u trgovinama u Hrvatskoj maloprodaji je bila oko 500 kuna. Iako danas imaju razvijen proizvod, oba naša sugovornika naglašavaju kako ništa ne dolazi preko noći. Ako imaš određeno znanje, možeš biti kreativan. A između ostalog, znači svaka ideja treba je pokušati napraviti, rezultat se uvijek vidi. Na kraju dođe rezultat. Pa za sad nismo došli do neke prepreke, ali znate, uvijek postoji, možda se bude javio neki problem, ali za sada, evo, hvala Bogu, da pokucam, nismo. Prepreke je u svojoj 20-godišnjoj tradiciji uspješno savladavao i Dragan Vujković iz Rijeke. 70% naših proizvoda ide u biti vani, iskustva su dosta dobra, evo vidite naše tržište u Hrvatskoj nije baš preveliko, ali u biti nama je jednostavno za proširenje na izvozu i tu radimo dosta na tome. Zbog toga su i odlučili sudjelovati na sajmu u Celju. U biti moramo već sada nekakvu bazu napraviti samu da lakše prodajemo robu na tržištu Europske unije, također i pronalaženje samih regenerata, u biti od kojega mi proizvodimo daske. Obrtnici i poduzetnici iz različitih zemalja na sajmu su koristili sve uobičajene i neuobičajene, ali zasigurno atraktivne metode promocije. Novost ovogodišnjeg sajma je gostovanje egzotičnih destinacija poput Indije i Tajlanda. Na živopisnim štandovima svoju su kulturu posjetiteljima približavali pomoću svih osjetila. I am representing Tourism Authority of Thailand and on the other hand an importer of Thai products, Thai silk and jewelry and all the nice decorating items. Izvoz i uvoz u Tajland, kažu, poprilično je jednostavan. Većih problema nema ako se zanemare oni s visokim stopama carine i poreza na određena dobra. The Thais love the European wine, for example. This is also a new product because
Several years ago, the Thais did not drink wine, but it's now very fashionable and the Thais become really wine lovers. Ako je nekom od naših vinara hrvatsko tržište postalo premalo, zna gdje se može obratiti. A svi obrtnici koji žele promovirati svoje proizvode izvan Lijepe naše mogu se obratiti Hrvatskoj obrtničkoj komori. Naime, ove se godine planira njihovo sudjelovanje na sajmovima u Austriji, Turskoj i Makedoniji, a za dobar proizvod mjesta uvijek ima. Ekološka pitanja posljednjih nekoliko godina postala su prioritet čovječanstva. Upravo iz tog razloga mnogi su se okrenuli alternativnom načinu života. Takvo razmišljanje nije zaobišlo ni građevinsku industriju ili barem jedan mali dio nje. Počeli su kao mala kompanija za vodoinstalaterske radove, a nakon 40 godina iskustva i tradicije, vlasnici tvrtke Vodolim odlučili su se na novi izazov. Prije 2 godine smo pokrenuli projekat niskoenergetskih kuća u kojem smo se raspitivali, učili se, isprobavali neke stvari. Zatim prije godinu dana smo pokrenuli izgradnju ovog objekta gdje smo nakon 12 mjeseci, znači nakon novih godinu dana, završili objekat. Niskoenergetske kuće, baš kao i kućanski aparati, razlikuju se po količini utrošene energije, što njihov objekt razlikuje od ostalih takve vrste. U Hrvatskoj ima raznih niskoenergetskih kuća, to jest C, D i niži razred, što znači da troše nešto manje energije od klasične kuće. Kod niskoenergetskih kuća Vodolim bitno je napomenuti da su ona A energetskog razreda, što znači da troše 70% manje energije nego ostale kuće. Najveću uštedu garantiraju 2 sistema grijanja. To je sistem geotermalne dizalice, topline, to je sistem za grijanje zraka i imamo solarni sistem za grijanje sanitarne vode. Na ta 2 sistema iskorištavaju 70% zemlju kao besplatni izvor energije, što znači da proračun za ovakvu kuću mjesečno je oko 250 kuna za grijanje, hlađenje i toplu sanitarnu vodu. Razlika između ovakvog objekta i klasične gradnje je u tome što u objektu nema radijatora, što ujedno znači da ima puno manje prašine i da je puno veća toplina s obzirom da sve ide iz podova. No ovaj je objekt samo pilot za realizaciju većeg projekta, niskoenergetskog naselja. U planu je naselja od 8 kuća u Donjoj Stubici. Postoji mogućnost da se napravi pasivne kuće, time što bi se ugradili solari za struju, pa bi nestali ikakvi troškovi grijanja, hlađenja i tople sanitarne vode. Za sve koje je ovakav pristup gradnji zaintrigirao, evo nekoliko konkretnih podataka. Investicija ovakve kuće dođe 35% više nego normalna standardna kuća, no to se vraća u periodu od 8 do 10 godina. To smo izračunali na način na uštedu energije. S time da u tom proračunu nije uračunato i prosječno godišnje povećanje cijene energenata, što znači da realno to pada još na 6-7 godina povratka cijele investicije. Poticaj za ovakvu gradnju još uvijek nisu dovoljno zastupljeni u Hrvatskoj, no ima i onih koji su ga prepoznali. Za izgradnju ove kuće iskoristili smo poticaje od županije Krapinsko-zagorske u nekim minimalnim svotama, znači županija je to uspjela prepoznati, no to je sve još u minimumu i puno ima još stvari koje bi trebala država odraditi. S obzirom na negativne učinke ovisnosti o inozemnom uvozu fosilnih energenata, dalekosežna preorijentacija energetski intenzivnog životnog stila postala je neophodna. Prema najnovijim istraživanjima, svaki 5. Hrvat posjeduje pametni telefon, putem kojeg organizira svoj život i komunicira s prijateljima, a besplatno surfanje svakako je nešto što će ih privući u lokal. Mi u svome lokalu nudimo usluge Max TV-a i hotspota od Hrvatskog Telekoma. A Max TV ekskluzivno ima velik broj nogometnih događanja, tako i glazbenih i zabavnih. A putem hotspota u našem lokalu gosti mogu besplatno cijelo vrijeme surfati internet. Dok Max TV nudi preko 100 programa, kao i ekskluzivne sportske i zabavne sadržaje, hotspot omogućuje besplatno surfanje na lokacijama diljem Hrvatske. I hrvatski ugostitelji prepoznali su prednosti ove ponude, te već na više od 1000 lokacija imamo instaliranu hotspot uslugu i to diljem Hrvatske.
Samo na Max TV-u gledajte najbolji nogomet uz Sportski plus paket i to čak pola godine bez dodatne naknade. Više o ponudi Max TV i hotspot usluga za ugostitelje saznajte na web stranicama Hrvatskog Telekoma. Na sajamskom prostoru u Gudovcu ove godine je održan 20. međunarodni jesenski sajam. Ovo je mjesto već godinama posvećeno promicanju vrijednosti hrvatskog sela, a isto tako i poljoprivrede. A ove godine skupilo se više od 50.000 posjetitelja. Jesenski sajam u Gudovcu u svojoj kategoriji nesumnjivo najveći u Hrvatskoj, kako po broju sudionika iz zastupljenosti županija i zemalja, tako i po broju posjetitelja te opsegu sklopljenih poslova. Svečanom otvorenju već je tradicionalno prisustvovao predsjednik Ivo Josipović, koji se osvrnuo na trenutnu problematiku u poljoprivredi. Očito suočavamo sa ozbiljnim klimatskim promjenama i da neće ni poljoprivrede biti na pravi način ako se ne pripremimo za ono što očito dolazi. Tu u prvom redu mislim na navodnjavanje, mislim na usvajanje novih znanja i novih tehnologija. U društvu predsjednika bio je i ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina, koji čestitao organizatorima na dobro obavljenom poslu. Danas smo vidjeli u obilasku da imamo i novih izlagača, je samo stvar za čestitku i organizatorima, ali i svim izlagačima, proizvođačima, uzgajivačima koji su svoja prekrasna grla donijeli na izložbu i to je jedan dobar trend. Kao suorganizator već tradicionalno na sajmu sudjeluje Bjelovarsko-bilogorska županija, koja proizvode i usluge svojih obrtnika organizirano predstavlja posjetiteljima sajma i poslovnim partnerima. Broj izlagača varira. On je u pravilu što se tiče obrtničke komore više manje konstanta. Trećina izlagača na sajmu su obrtnici. Na našem štandu je 29, evo konkretno izlagača. Ja sam na sajmu od prvog dana, od kad je počeo sajam. Ovo je, ja mislim, jedan od najjačih sajmova momentalno u Hrvatskoj, mislim što se tiče poljoprivrednih sajmova. Za posjetitelje je sajam u Gudovcu uvijek atraktivan zbog bogate ponude, ali i mogućnosti neposredne i direktne kupnje. Mi smo zapravo zadovoljni uvijek sa sajmom, to je uvijek direktni kontakt sa našim potencijalnim kupcima, uvijek uživo objasnimo, pokažemo što radimo, gdje smo. Ljudi nešto vide novo, nije uobičajeno da se vidi da je tako neki unikati tu kod nas u sajmu, pa zato ljudima je to dosta interesantno. U cilju stimuliranja promidžbe obrtnika, Hrvatska obrtnička komora te područne komore i udruženja sufinanciraju nastup obrtnika i na ovom sajmu. Jedan dio sufinancira 50% obrtnička komora, Hrvatska obrtnička komora, drugi dio 25% financira udruženje i 25% obrtnička komora BBŽ-a. Slobodno možemo zaključiti kako je ova 20. gospodarska manifestacija i ove godine potvrdila status prvog poljoprivrednog sajma u regiji. Svi koji ne preferiraju unos proteina kroz životinjsko meso, najbolju zamjenu mogu pronaći kroz tofu. A mi vam, dragi gledatelji, donosimo priču kako on zapravo nastaje. Budući da je tehnika proizvodnje tofua vrlo slična proizvodnji sira, često ga nazivaju i sojinim sirom. Osnovni je sastojak, dakle, zrno soje. Proces proizvodnje započinje još u polju, gdje se odabiru najljepša zrna. Prije same obrade, zrna se tijekom noći moraju namakati u vodi, kako bi nabubrila i omekšala. Nakon namakanja, zrna se melju te se centrifugalnom silom odvaja celuloza. Hranjiva tekućina dobivena ovim postupkom zatim ide na termičku obradu, kako bi se uništila štetna tvar koja se nalazi u sirovoj soji, tripsin inhibitor. Iz prokuhane sojine kaše cijeđenjem se zatim odvaja sojino mlijeko i ostatak. Slijedi najbitniji dio u proizvodnji tofua, a to je zgrušnjavanje ili koagulacija. Taj gruš se sad taloži i stječe tekućina koja si radi, to zovu sirutka. Zgrušnjavanje se, s obzirom na željenu vrstu i teksturu tofua, odvija dodavanjem aditiva za zgrušnjavanje u sojino mlijeko, pri čemu temperatura mlijeka bitno utječe na tvrdoću, koncentraciju proteina i okus tofua. Postoji više vrsta aditiva za zgrušnjavanje, a najčešće se koristi kalcijev sulfat ili magnezijev klorid, poznat kao nigari. A nigari je magnezij sulfat ili gorka sol. Nakon što se zgrušnjavanjem stvori kompaktna smjesa, tofu je spreman za rezanje i pakiranje. Znanstvena istraživanja dokazala su da konzumacija tofua smanjuje nezdravi, a povećava zdravi kolesterol. Navodno da smanjuje rizik od srčanog napada i moždanog udara. Tofu ujedno sadrži i omega-3 masne kiseline, željezo, magnezij i selen. Upravo ga sve to čini izvanredno ukusnom i zdravom hranom. Moguće je vrlo kvalitetno živjeti i bez mesa.
Dugovječnost japanskih budističkih svećenika, koji se njime hrane još od 8. stoljeća, potvrdila je njegovu nutritivnu kvalitetu. Od malena nam govore kako je mlijeko važna namirnica u našoj prehrani. Kozije i kravlje mlijeko velika većina nas je već probala. No jeste li probali magareće mlijeko? Ovaj pravi izvor vitamina postao je i odličan izvor zarade za jednu ivanić-gradsku obitelj. Iako ne živi glamurozno kao svoj poznati imenjak, Neven Ciganović iz Ivanić-grada ipak se proslavio. I to zahvaljujući svom neobičnom poslovnom pothvatu. Htio sam djeci zapravo kupiti nešto za jahanje. I onda sam gledao ponije su mi bili malo preskupi, pa sam sljedeće na što sam naišao je magarci. Onda sam kupio jednu magaricu, onda sam pročitao u jednom tekstu da je jako ljekovito magareće mlijeko i to me onak zaintrigiralo. Prvo sam počeo davati svoje djeci, onda sam počeo davati malo susjedima, rodbini. Rekao idemo onak probati malo to početi prodavati i vidjeti da li se može šta od toga napraviti. Magareće mlijeko od davnina je poznato po svojim ljekovitim svojstvima, a po sastavu je najsličnije ljudskom mlijeku. Korisno je najviše za plućne bolesti, znači bronhitis, astma, suhi kašalj, produktivni kašalj, često ga uzimaju za podizanje imuniteta, poboljšava krvnu sliku. Do sada, evo mogu reći, u 95% slučajeva su pozitivne reakcije. Pozitivni komentari. U 5% slučajeva desi se da ili stvar ostane na istom ili je vrlo mali pomak. Magareće mlijeko sadrži 60 puta više vitamina C nego kravlje, kao i niz drugih vitamina i minerala te omega-3 masne kiseline. Zbog toga nije teško zaključiti kako je to idealna kombinacija za njegu kože. Dosta ljudi mi se javilo koji su imali probleme sa kožom i tako nekakvih zdravstvenih problema i onda sam za njih razvio kremu koja je baš za osjetljivu kožu, koja je bez emulgatora i bez ikakvih konzervansa i bez dodanih mirisa. I do sad mi niko nije javio da ima nekakvu negativnu reakciju, nego znači ili je pozitivna, znači da je poboljšalo se, ili je ostala onak neutralna. Iako ovo mlijeko ne možete kupiti u trgovinama jer u Hrvatskoj ne postoji standard kojim bi ga se moglo certificirati, obitelj Ciganović ubrzo je pronašla put do svojih kupaca, a sve zahvaljujući dobrim preporukama. Do kupaca dolazimo najviše od usta do usta. Znači ljudi koji su kupili od nas vide da je dobro, da je pomoglo njihovom djetetu ili pomoglo njima i onda nas preporučuje nekome drugog. Osim što možete posjetiti njihove magarce i pritom uživati u ovom posebnom mlijeku, farma obitelji Ciganović nudi i mnogo više. Zamislio sam to kao nekakvo izletište, mogu to tako reći, znači izletište za obitelj, da mogu doći slobodno sjest, da se mogu djeca igrati. Litra svježeg magarećeg mlijeka košta 600 kuna, dok ćete za smrznuti proizvod izdvojiti 400 kuna. U njihovoj ponudi još su i krema od magarećeg mlijeka, kao i sapun, a sve što zaradi, ova obitelj zasad ulaže u daljnju proizvodnju. Slijede aktualne vijesti iz svijeta obrtništva. U okviru tjedna kajkavske kulture Krapina 2012. prošli se tjedan održao jubilarni 20. Zagorski gospodarski zbor u Krapini. U Krapinsko-zagorskoj županiji kao i u mnogim dijelovima Hrvatske došlo je do deindustrializacije, dakle do propasti tradicionalnih gospodarskih grana. Ovo je pokušaj da se dio toga kompenzira i mislim da dobro se to radi. Sad daj Bože da to tako potraje pa da onda, kao što sam rekao, za 20 godina svjedočimo o nekoj novoj, zdravoj i prosperitetnoj gospodarskoj strukturi. Prije samog otvorenja održao se susret poduzetnika i obrtnika Krapinsko-zagorske županije s predstavnicima Ministarstva poduzetništva i obrta te HAMAG Investa, na kojem su se otvorila neka vrlo važna pitanja. Obrtnici za sad odgovaraju su svojom i osobnom imovinom, tu smatramo da se oni na nekakvom poduzetničkom tržištu neravnopravno u odnosu na ostale poduzetnike i pokušat ćemo sve napraviti da se to izmijeni. Nas interesira i onaj dio koji se tiče obrazovanja i u kojem mi zaista puno i ulažemo i bez obrazovanja neće biti budućnosti hrvatskog gospodarstva. Budućnost gospodarstva ovisi o količini ulaganja u nove ili unapređivanje već postojećih projekata. Kako bi se poduzetnicima cijeli taj proces olakšao, HAMAG Invest predstavio je neke nove promjene u dosadašnjem načinu rada. Više ne uvjetujemo nikakve dodatne uvjete, već u času kada nastane situacija koje su između ostalog i predviđene našim sporazumom, mi uistinu u roku od 30 dana od tog dana isplaćujemo iznos koji je predviđen aktivacijom samog jamstva.
Na susretu se spominjao i program Ministarstva poduzetništva i obrta Poduzetnički impuls. Upravo se ovih dana završava kompletna procedura isplate 360 milijuna kuna za 24 odabrana projekta. Iz ministarstva smatraju kako će puno veće rezultate polučiti nova strategija, a to je da se sredstva dijele na manji broj većih projekata. Hrvatska obrtnička komora izražava nezadovoljstvo javnom objavom nepravomoćnog rješenja Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja u vezi navodnog sporazuma sekcije pekara Udruženja obrtnika Osijek o cijeni bijelog kruha. Kako se navodi, članovi te sekcije su 16. veljače 2011. na sastanku sklopili zabranjeni sporazum. Hrvatska obrtnička komora protivi se ovakvom načinu pritiska na hrvatsko sudstvo i medije, jer je u tijeku upravni spor. Stav je HOK-a da se dijelovi zapisnika sa sastanka nikako ne mogu smatrati obvezujućim sporazumom sudionika sastanka. Ovakav način rasprave i rješavanja problema obrtnika ima uporište u statutu udruženja i zakonu o obrtu, te je riječ o redovnim sastancima sekcija ili cehova u komorskom sustavu. Obrtnička komora Zagreb organizira 5. obrtnički sajam u okviru manifestacije Bundekfest 2012. koja će se održati u Zagrebu na Bundeku od 21. do 30. rujna 2012. Sajam je prodajnog karaktera. Obrtnička komora Požeško-slavonske županije u suradnji s HOK-om, Ministarstvom poduzetništva i obrta, gradom Požega i ostalim partnerima organizira tradicionalni 13. obrtnički i poduzetnički sajam Požega 2012. koji će se održavati od 21. do 23. rujna u sportskoj dvorani Grabrik. Nakon uspješno organizirane 2 međunarodne konferencije o alternativnom rješavanju sporova na temu mogućnosti suradnje pravosuđa i gospodarstva, Hrvatska obrtnička komora organizira 3. međunarodnu konferenciju Alternativno rješavanje sporova, mogućnost suradnje pravosuđa i gospodarstva, i to u Zagrebu 6. i 7. studenoga. Privredna komora Beograda u suradnji s Tajvanskim trgovinskim centrom iz Bugarske organizira poslovne susrete domaćih s tajvanskim poduzetnicima. Susreti će biti održani 29. listopada u Beogradu, hotel Best Western Šumadija. Više na www.hok.hr. Htio bi uložiti u obnovljive izvore energije u svom poslu u kojem se bavim sa proizvodnjom meda, pa bih želio da li postoji mogućnost da me banka financira u tom pogledu, jer mi jednostavno nemamo dovoljno sredstava za takve nešto. Zagrebačka banka ima niz rješenja za financiranje takvog ulaganja. Između ostalog, banka nudi zelene kredite s povoljnim uvjetima namijenjene financiranju solarnih sustava za proizvodnju električne i toplinske energije za vlastite potrebe ili za proizvodnju električne energije za prodaju HEP-u. Tu su i krediti za kupnju i izgradnju niskoenergetske nekretnine, te za financiranje zahvata kojima se poboljšava energetska učinkovitost poslovne nekretnine. Rok otplate kredita ovisi o konkretnoj namjeni kredita, a postoji mogućnost počeka i svi ostali uvjeti korištenja kredita prilagodljivi su projektu. Kredit se može koristiti jednokratno ili sukcesivno, isplatom na račun prodavatelja, dobavljača ili izvođača radova. U Zagrebačkoj banci svaki obrtnik ima svog bankara. Toga našeg gledatelja upućujemo da sa svojim bankarom razradi sve detalje unapređenja svoga posla, jer financijsko rješenje svakako postoji. To bi bilo sve što smo vam pripremili za danas. Vidimo se iduće subote. A sve svoje prijedloge, kritike kao i uspješne poduzetničke i obrtničke priče šaljite na našu mail adresu. Želim vam ugodan ostatak dana.